Danas vam ostavljam ovaj presavršeni čisti spilting hljeb sa sjemenkama. Ovdje nema puno posla i vjerujte, početnice domaćice, napravit ćete ga sigurno. Bitno je da uzmete spiltu tip 630, jer sam ja radila isključivo sa tom spiltom, ovo je za čapkaju, već vruć hljeb. I pogledajte kako sam dobila fin, mekan, ukusan, divan hljebić. Idemo napraviti. Uspemo spiltu, nekih pola kilograma se uspe i naravno, ja sam žurila, sve je počelo da ispada, ali dobro. Nakon toga, ako malo prebacite, odvadite tu spiltu, dodajemo so, jednu kesicu suhog kvasca i sve to odmah pomiješamo, te suhe sastojke. Ja kvasac stavljam odmah ovdje u smjesu i zamijesim, ne čekam ništa. Ovdje sam dodala malo još sjemenkica i nakon toga se dodaje ulje i nakon ulja dodajem vodu. Kada dodate vodu, samo dobro onako promiješate kašikom i dodate još bukvalno samo dvije šake tog brašna. Radila sam s rukavicama jer ima previše njih osjetljivih, pa im smeta sve živo, tako da moram naravno da stavim rukavicu. Kada ste dodali te dvije šake brašna, premijesite, vidite ovako, umjesite u stvari tijesto od ozdo prema gore jednom, pa 2 do 3 minute i onda to tijesto poklopite i ostavite, ja sam nekih sat i postavila jer mi je kuhinja bila hladna. Nakon sat i po vremena, ovo tijesto se udupla, ako ne i 3 stvari puta se podigne. Evo pogledajte kako izgleda i bude jako mekano i lagano za raditi. Nakon toga, na površinu koju ste stavili malo brašna, prebacite tijesto, razvučite ga ovako kao ja, gore, dole, lijevo, desno. Prebacite jednu stranu preko druge, urolate tijesto, pogledajte ovako rukama i onda tu lopticu okrećete jedno, pa neke možda 30-40 sekundi da se ona lijepo formira i da vam se pojave balončići po površini ove štruce. Nakon toga stavljate je u posudu za pečenje. Ja sam je isekla sa makazama jer mi je tako jednostavnije bilo. Posula sa maslinovim uljem, sa malo susama i pekla na 220 stepeni dok nisam dobila ovu zlatnu koricu. Nekih između 35 i 45 minuta, sve u zavisnosti od vaše rjedne. Prijatno i pišite mi ispod komentare da li vam se svidio hljeb.